višnji pas! Zamisli sveučilište. Gdje mogu biti posebno. U obitelji od 1000 članova. Da bi volio učiti. I učila što volim. Vrijeme za slavlje! Bićemo spremni! 5, 6, 7, 8, čupa, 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 7, 8, ohi! Ovo je sveučilište. Yeah! Jakov P. Saličić. Biću strašitelj! Na kojem je sve počelo. Yeah! Što? Poljubio si mi ruku. A što je s tobom i tvojim linjanjem? Ne linjam se. Stvarno. Ove godine... Vidjet ćeš, macane, ove će godine biti najbolji strašitelj. Ma mi nismo u istoj ligi. Sveučilišna kantina ima najbolje kuhare na svijetu. Dobrodošli na osnove strašenja. A strašenje se ne studira, to se radi. Bome je u pravu. A možda da se družiš s nekim tvojeg ranga. Želiš u ozma kapa bratstvo? Imamo tortu. Ako nisi jeziv, jesi li uopće čudovište? Ja sam Ante, studiram New Age filozofiju. Hoćeš možda dnevnik snova? Jel ovo šala? Disney i Pixar predstavljaju Igre strašenja! Super žestoko natjecanje u strašenju! Možeš fakat poginuti. Al se isplati! Ako izgubite, izbačeni ste sa sveučilišta. U redu! Pogledajte moju braću iz Ozma Kape! Ja imam dodatni nožni prst! Ne kod sebe, naravno. Započnimo s prvom disciplinom! Cure, puno sreće. Hvala! Rastrgat ćemo tu komadiće! Kreni! Od fakulteta koji vam je donio brojne hitove. Krakovi iz miska krila. Ne idi tamo! Idemo! Posegni duboko u sebe i pusti da strava izađe. Noće stulumarimo kao strašila! Nastava počinje ovog ljeta. Ne smijem zakasniti prvog dana! Čudovišta sa sveučilišta. Uskoro u 3D-u.